komentar kako bi mogla biti reakcija MOL-a na odluku vlade da Hrvatska plin ostane ovdje. I druga stvar, izjava mi od ministra Filipovića oko hrvatskih firmi koje su oni priznali su postale hrvatske tvrtke koje su prodavale plin u inozemstvu po većim cijenama i da su ono, vjerojatno redistribuirali. Što se tiče drugoga pitanja i komentara ministra Filipovića i cijelih tih događaja u INA-i i toga što su oni dopustili da se ukrade preko milijarde kuna u manje od godinu dana, ponovit ću vam komentar. Ili su nesposobni i u vladi, u ministarstvima, u INA-i, pa nisu vidjeli da im netko ispred njihovih očiju krade milijardu kuna u godini dana, ili su sudjelovali u lopovluku. Kako god, bili nesposobni ili lopovi, ne trebaju biti tu gdje jesu. I tu završava priča. I sa ministrom Filipovićem, i predsjednikom vlade Andrejom Plenkovićem, i svim članovima uprave i nadzornog odbora INA-e. Ili su nesposobni, ili su lopovi. Neka sami biraju šta, neka s mjesta davaju ostavke. A što se tiče vašeg prvog pitanja, vezano kako će MOL reagirati na odluke vlade. Pa s obzirom koje članove uprave, nadzornih odbora, predsjednik vlade imenuje zadnjih godina u INA-u, vjerujem da je apsolutno svaki njegov potez oko INA-e već unaprijed dogovoren s MOL-om. Imao je on bezbroj prilika prebaciti INA-u u hrvatsko vlasništvo. Hrvatska je mogla upravljati INA-om. Neću uopće govoriti o grijesima struktura zadnjih 20 godina vezano za INA-u. Govorim o njegovom mandatu. Davnih dana je to mogao napraviti. Nije to napravio. Pogledajte koje je članove nadzornih odbora i uprave INA-e on postavljao. Zanimljivo je da se ponavljaju ljudi koje je Andrej Plenković imenovao, koje je zanimljivo MOL imenovao godinama prije toga, kao svoje predstavnike. I sad vi mene pitate hoće li se MOL ljuti, neće se MOL ljuti. Već su oni to dogovorili prije. Sve je to dogovoreno.